Nekoliko tisuća ljudi okupilo se na prosvjedu u Orašju. Udruge branitelja proistekle iz Domovinskog rata Orašje kao i branitelji koji su došli iz Hrvatske poručili su kako je ovo područje u ratu herojski obranjeno od srpske agresije. Da pošaljemo poruku da smo mi ovdje branili samo svoje, da nismo pedlja niti metra makli izvan granica naše drage nam općine Orašje i sad doživljavamo ovo, da se nekome sudi za to što je branio svoje, svoj dom, svoju obitelj i uspio nakon onih svih golgota to ostvariti, da mu se sudi za to što je to napravio. Neću odale ići ako treba nek me siku, neću svojega djeta riž prikršit nikako što je rekao svoje, ne dam, a tuđe neću. Poručili su kako srpski zločini na ovim područjima nikad nisu procesuirani. Da spomenemo ovdje i Vidovice, i Kopanice, i Jenjić, da spomenemo grobnicu koja je danas postoji u Vidovicama, da navrojimo da je u Matićima od jedne granate poginulo 8 mladića od 15 do 19 godina, da je Ugljari u Kostrču, u Mahali, u svakom selu je bilo civilnih žrtava, među njima nažalost i djece. A sada se sudi za šta? Još nas nazivaju zločinačkom organizacijom. Potporu pritvorenim braniteljima pružili su i zaboravljeni branitelji Tomislavgrada i Herceg-Bosanske županije. Nekolicina njih okupila se na trgu u Livnu. Iako je prvotno planirano da se prosvjed održi ispred zgrade vlade Herceg-Bosanske županije, MUP ih je spriješio, zbog, kako kažu, neispunjavanja zakonske procedure. Stoga je mirni prosvjed održan na trgu u Livnu. Došli smo dotle da, onaj, da se mi moramo tu ponašati kao da smo mi agresori, da moramo bižati, sklanjati se sutra. Ne znamo ni mi ko će od nas ljudi sutra biti odveden u istražne te zatvore i tako dalje. Ovaj narod i mi, branitelji, smo puno toga protrpili evo, u zadnjih 25 godina. Kažem, uopće, općenito u povijesti. Neće nas ni sada slomiti, budite sigurni. Odvjetnik uhićenog generala Đure Matuzovića danas je uložio žalbu na odluku o jednomjesečnom pritvoru. Poručuje kako će obranu utemeljiti samo na istini, te kaže kako ima dokaze da je Matuzović bio i jedan od onih koji je krio Srbe u atomsko sklonište kako bi ih obranio. Mnogi ljudi bi posvjedočili i svjedočili njegovu korist. Nažalost, prošlo je puno vremena i mnogi su ljudi zbog prostka vremena u poznim godinama su čak umrli, ali imamo dovoljno svjedoka koji će pomoći u ovoj priči da se ista razjasni. Naravno, da negira ove zločine, jer je u lancu zapovjedanja nikada nije bio na vrhu hijerarhije, dakle uvijek je iznad njega stajao dakle, zapovjednik Hrvatske vojske, a jedinica kojom je on komandovao nije dakle, činila zločine i nama će biti lako dokazati dakle, jedno drugo. Odvjetnik je opovrgnuo nagađanja kako će se njegov klijent braniti prebacivanjem odgovornosti na Hrvatsku vojsku. Dakle, svem ovome prethodi jedan politički dogovor na razini dvije države, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, kojeg su u svom vremenu dogovorili predsjednici država gospodin Tuđman i gospodin Izetbegović. I tada i danas sa ove vremenske distance dogovor da Hrvatska vojska može ući na teritoriji Bosne i Hercegovine i braniti taj teritorij od zajedničkog agresora, dakle imao biti kako smisla. Međutim, priča o zločinima, dakle ako je bila, onda je to priča druge vrste i za zločine treba da odgovara onaj koji je te zločine počinio. Prosvjedima u Livnu i Orašju branitelji su poslali jasne poruke o, kako kažu, sramotnim uhićenjima. Traže da se branitelji puste i brane sa slobode.